10. april. Kada je osjećaj sramote opravdan? Kada ste bili robovi grijeha, bili ste slobodni u pogledu pravednosti. Pa kakav ste rod onda imali? Rod zbog kojeg se danas stidite, jer je njegov svršetak smrt. Rimljanima 6 od 20 do 21. Kada kršćanin uvidi zlo kojim je obeščastio Boga u svom prijašnjem načinu života, s pravom osjeća stid. Pavle kaže Rimskoj crkvi: kad ste bili robovi grijeha, kakav ste rod onda imali? Rod zbog kojeg se danas stidite. Postoje oni trenuci kada se osvrnemo unazad i osjetimo probadajuću bol zbog toga što smo nekada vodili svoj život na način koji je tako omalovažavao Boga. Naravno, razmišljanje o tome nas ne bi trebalo paralisati. No kršćani koji su senzitivni u svom srcu ne mogu da se ne prisjećaju svojih ludosti iz mladosti, a da pritom ne osjete stid, čak iako smo sve to već razriješili s Gospodinom. Ispravan osjećaj sramote može biti veoma zdrav i može imati iskupiteljsku namjenu. Pavao je rekao Solunjanima: ako se dakle tko ne pokorava ovoj našoj pismenoj zapovjedi, zabilježite ga sebi i ne družite se s njim da bi se posramio. 2. Solunjanima 3.14. To znači da je osjećaj srama ispravan i konstruktivan korak u obraćenju, pa čak i u pokajanju nekog vjernika zbog perioda svoje duhovne hladnoće i grijeha. Stid nije nešto što se treba izbjegavati po svaku cijenu. Stid ima svoje mjesto u Božijem, dobronamjernom ophođenju sa svojim narodom. Možemo zaključiti to da je biblijsko mjerilo, koje razlikuje ispravan osjećaj stida od pogrešnog, skroz bogocentrično. Biblijsko mjerilo za pogrešan osjećaj stida kaže: ne sramite se zbog nečega što daje čast Bogu, bez obzira na to koliko slabi, ludi ili koliko god izgledali u krivu u očima drugih ljudi. Ili još jedan način da primijenimo ovaj Božji kriterij za pogrešan osjećaj stida: ne sramite se u nekoj zaista sramotnoj situaciji, osim ako na neki način niste sudionik u zlu. Biblijsko mjerilo za ispravan osjećaj sramote kaže: stidite se zbog svog sudjelovanja u svemu onome što sramoti Boga, bez obzira koliko to snažno, mudro ili ispravno izgledalo u očima drugih. Ono zbog čega bismo se trebali sramiti je to što ne negodujemo ponašanje koje obeščašćuje Boga. A ono zbog čega se ne bi trebali sramiti jeste ponašanje koje daje čast Bogu, čak i onda kada vas ljudi pokušaju posramiti zbog toga.